Karlovac bi mogao biti zaštićen od poplava do 2023. godine. Takvu su optimističnu vijest priopćili gradskim vijećnicima predstavnici Hrvatskih voda na tematskoj sjednici od 31. svibnja. Brana u Brodarcima i prema ovoj studiji je ključna u ostvarivanju projekta obrane od poplava, čime se u potpunosti u funkciju stavlja i kanal Kupa-Kupa. Prvi je na listi kao zaista i najprioritetniji projekt, a ujedno i najveći projekt. To je projekt ukupne procijenjene vrijednosti od 120 milijuna eura, 900 milijuna kuna i nastavno ću vam detaljnije prikazati taj projekt. Datum očekivane aplikacije bi bio u formalne prijave za sredstva iz EU fondova u 2018. godini. Razlog za to je da projekt koji prelazi 50 milijuna eura se tretira kao veliki projekt i prolazi određenu formalnu kontrolu u Briselu, dok ovi ispod 50 milijuna eura će se zapravo odobravati od strane akreditiranih tijela u Republici Hrvatskoj, ali izgradnja se predviđa u periodu od 18. do 2022. i taj projekt bi cjelovito riješio probleme poplava na ovom području. Znači, radila se studijska dokumentacija, radile su se studije i prije za ovo područje, a sada se radila još jedna studija. Pa da kažem zašto se morala raditi još jedna studija. Morala se raditi da zadovolji sve uvjete za financiranje iz fondova EU. Nijedna prethodna studija nije imala sadržajno sve ono što je potrebno da bi se projekt uspješno prijavio za financiranje iz EU. U međuvremenu je donesena i u hrvatske zakone transponirana Europska direktiva o poplavama. Sve u ovoj studiji je moralo biti usklađeno s tom direktivom. Okay. Između ostalog, ta direktiva zahtijeva da se projekti izanaliziraju na razini sliva, da se utvrdi optimalno rješenje. Možda je optimalno rješenje negdje blizu lokaliteta gdje je problema, možda je negdje skroz visoko na slivu. Znači, moralo se dokazati da je predloženi projekt optimalno rješenje. I ono što je ključno, moralo se dokazati da je projekt financijski, društveno-ekonomski opravdan. Odnosno da su njegove koristi veće nego njegovi troškovi. To je uvjet za sve projekte koje će se financirati iz EU, bez obzira iz kojeg sektora. Okay. Ovu studijsku dokumentaciju je od srpnja 2014. do listopada 2015. izradio konzorcij hrvatskih tvrtki. Čak su imali i slovenskog partnera, SL Consult, koji je sudjelovao u dijelu te studije. Na čelu s tvrtkama Elektroprojekt i Vodoprivredno-projektni biro, ovdje su s nama kolege iz VPB-a, isto da odgovore na neka pitanja možda koja ćete imati. Znači, najznačajniji konačni rezultat ove studije je studija izvodljivosti za projekt Karlovačko-Sisačkog područja, ali dodatno su tu još i prepoznati i definirani drugi projekti, uključujući recimo projekt za Ogulin, koji je predmet zasebne studije izvodljivosti, ali oba ta projekta su u ovoj studijskoj dokumentaciji. Znači, definiran je ovaj projekt vrijednosti 120 milijuna eura i dokazana je njegova društveno-ekonomska opravdanost, da odmah dam jedan od zaključaka, sa omjerom koristi troškova 3,71, što je dobar rezultat i de facto tih 6-7 knjižurina koje smo mi eto naručili i platili skoro 3 milijuna kuna s PDV-om, ovaj rezultat od 3,71, taj jedan broj, je skoro najvažniji zaključak. Jer je to ono što nam treba da bi uspješno prijavili projekt. Dobro, ova studija je obuhvatila čitav niz tehničkih aktivnosti i ekonomskih analiza također, uključujući hidrološko-hidrauličke analize i modeliranje s izradama karata opasnosti, evaluaciju šteta, potencijalnih šteta s izradom karata ranjivosti i izračunom prosječnih godišnjih šteta od poplava,
što je vrlo važno za ovo dokazivanje isplativosti. Definiranje i analizu varijantnih rješenja i odabir optimalne varijante, također nešto što se mora napraviti za EU, i izradu studije izvodljivosti kojom je dokazana društvena, ekonomska, ekološka i tehnička izvedivost varijante koju smo definirali kao optimalnu. Što se tiče hidrologije i hidraulike, sve je ažurirano sa najsvježijim podacima, korišteni su sofisticirani matematički modeli i rezultat su takozvane karte opasnosti od poplava za razne scenarije, uključujući povratne periode od 1000 godina, 125 godina i neke druge. Ono, to se naravno prikazuje grafički, na tim kartama opasnosti razne boje prikazuju razne dubine voda i već za 25-godišnje povratno razdoblje imamo značajna plavljenja na području grada Karlovca i značajne štete. Prema novoj hidrologiji za 100-godišnje povratno razdoblje imamo plavljenje vrlo velikih površina, uključujući centar grada. Puno toga je na ovom području izgrađeno i taj postojeći sustav daje značajnu zaštitu za veliki broj stanovnika i za veliki postotak imovine. Ovdje su prikazane i analize što bi bilo da nema postojećeg sustava. Za 25-godišnje povratno razdoblje slijeva je slika za postojeće stanje i tu imamo procijenjene potencijalne štete od 136 milijuna kuna ukoliko dođe takva 25-godišnja velika voda. A kada ne bi imali postojeće nasipe, postojeće zidove, postojeći sustav obrane od poplava, poplavljeno područje bi bilo puno veće, uključujući i centar grada, a procijenjene potencijalne štete su 10 puta veće. Obrana od poplava, kakva je prezentirana na Karlovačkom gradskom vijeću, stajat će 670 milijuna kuna, a štete bi se smanjile 85%. Treba biti optimističan, ali sve bi moglo biti još uvijek na dugačkom štapu, jer projekti moraju proći strogu provjeru Europske unije prije odluke o dodjeli novca namijenjenog njihovu financiranju. Međunarodna izložba Zlatna vina Alpe Adria Alpe Jadran jedna je od rijetkih hrvatskih međunarodnih manifestacija vinara i vinogradara. Zasluge za to svakako pripadaju Koprivničko-križevačkoj županiji i gradu Đurđevcu, gdje se izložba vina održava treći put zaredom. Kriterij za sudjelovanje bio je da su sva vina već ranije na nekom regionalnom ili nacionalnom ocjenjivanju bila zlatna, odnosno da su dobila najviše odličje. Dosta teška zadaća ocjenjivačkog suda, izabrati od najboljih izvrsna vina. 57 uzoraka je pristiglo, dakle, iz područja članica iz 4 države, Austrije, Slovenije, Mađarske i Hrvatske, iz županija koje su članice Saveza. Sve redom zlatna vina, ocjenjivačka komisija stroga, nikad strožija, to vidite zapravo i po bodovima u ovim katalozima. 20 zlatnih, 32 srebra i 5 bronci, ali zapravo moram reći da su sve to zlatna vina, upravo i radi komisije koja je zauzela jedan stav, ako sada kažem, dakle, da su čak 32 srebra od 82 do 85 bodova, oni koji se bave proizvodnjom i koji nose svoja vina u zavod, onda znaju šta to znači zapravo da su i to zlata. Dakle, oni su zauzeli takav stav i zapravo čestitke prije svega vam, vinogradari, podrumari, koji ste i zahvala, koji ste svoja vina donijeli na ovu treću izložbu Saveza Alpe Adria, ali zapravo evo iskoristit ću priliku
da se zahvalim svima onima koji evo već po treću godinu za redom ovdje u gradu Đurjevcu, upravo ovdje u hotelu Picok, su dali svoj trud i svoj značaj da bi ovakva izložba zapravo promovirala vina s područja Saveza Alpe Adria. Ja kao i evo, zamjenik župana i predsjednik zajednice udruge vinogradara moram opet spomenuti ono zadovoljstvo s područja naše županije da su zaista sva vina koja su bila i na županijskoj izložbi, na nizu izložba prije naših vinogradarki i vinogradara polučila one rezultate koje smo očekivali, zapravo su potvrdila ona najveće ocjene i ona najsjajnija vodiča. S treće međunarodne izložbe Zlatna vina Saveza Alpe Adria Alpe Jadran šalje se ovim događajem poruka enološkim stručnjacima, hotelijerima, ugostiteljima, turističkim djelatnicima poruka da su regije članice Saveza prisutne na vinskoj karti svijeta. Dozvolite onda da ja iskažem veliko zadovoljstvo što smo se ponovo okupili evo u ovom hramu vina, rekao bih, jer smo u vrlo kratko vrijeme već drugi puta ovdje, nedavno na našoj županijskoj izložbi vina i sada na ovoj trećoj izložbi vina Alpe Adria, čiji smo mi ponosni član. Moram možda reći za oni koji ne znaju, Koprivničko-križevačka županija, jedna od 6 hrvatskih županija, pridružena tom savezu, od nedavno u jednom novom ustroju, izuzetno smo aktivni. Moram ovdje evo istaknuti našeg mladog kolegu Vladu Šadeka koji sa svoje funkcije voditelja odsjeka za EU projekte u našoj županiji izuzetno aktivno djeluje u sklopu svih projekata Alpe Adria i prošle smo se godine uspjeli izboriti za gotovo 50% ukupnog proračuna saveza. Mislim da je to zapravo jedan dokaz da smo zaslužili nekoliko važnih događaja da budu popraćeni od Saveza Alpe Adria. Jedan je izložba Naive, a drugi je evo već treća izložba vina Alpe Adria. Ja sam u pripremi ovog protokola saznao da je zaista iznimno velik broj kvalitetnih vina prisutan na ovoj ovogodišnjoj izložbi i mislim da ona zapravo evo daje jedan sveukupan doprinos slici razvoja vinarstva ovog područja, ali obzirom da su tu evo vina iz šire regije, mislim da smo zauzeli jednu kvalitetnu poziciju upravo u toj široj regiji što se tiče naših vinara i naših vina. Treba reći kako su vina na ovoj manifestaciji u Đurđevcu opravdala očekivanja te na najbolji način reprezentiraju bogatstvo vinskih mirisa, okusa, bukea, vinorodnih područja zemalja iz kojih su došla na izložbu zlatnih vina Alpe Adria Alpe Jadran. Thank you very much for inviting me to the Alps Adriatic Golden Wines 2016. It's a tremendous honor for me to be here with you tonight on. Zahvaljujem što ste me pozvali na manifestaciju Alpe Adria Zlatna vina 2016. Velika mi je čast biti s vama na jednoj od najznačajnijih manifestacija vina na ovom području. Donosim vam iskrene čestitke i pozdrave mog guvernera iz Austrije. Zlatna vina s područja Alpe Adria su vrlo važna. Ne postoji ni jedno područje koje ne proizvodi kvalitetna vina. Zato je svima zajedničko na tom području. Vino je potrošačka roba, to je i kulturno dobro i poljoprivredni proizvod i važno za turizam u tom cijelom kraju. It is of course a product of agriculture and it is important for all our tourists. Međunarodna izložba vina pod naslovom Zlatna vina Alpe Adria 2016. okupila je u Đurđevcu najbolje od najboljeg iz vinskih podruma ove europske regije.
Zato je tim značajnije zlatno odličje sveukupnog pobjednika ove izložbe vina Josipa Rajakovića, koji tako nastavlja svoj niz ukupnog pobjednika od vinske Vigredi u Metliki preko izložbe vina Zagrebačke županije i do izložbe u Krašiću. Put vina ovoga vinara do europskog trona sklad je znanja o tome kako grožđe mora biti da bi se dobila kvaliteta, ali i vrhunskog podrumarenja u kojemu, ako je suditi po visokim ocjenama, prednjači baš krašički kraj. Koja su sve ovo odličja ovdje u Đurđevcu? Pa evo, ovdje u Đurđevcu sam kao prvi puta došao kao na ocjenjivanje prek jedne naše prijateljice enologinje, gospođe Puhelek. Ona me je zamolila, gospodina Jakoviću, da li želite sudjelovati na međunarodnom natjecanju vina Alpe Adria u Đurđevcu. I eto, slučajno sam dao dvije vrste vina, dao sam rajski Riesling, s kojim sam osvojio srebrnu medalju na međunarodnom natjecanju. I eto, ipak se je iz druge strane posložilo da sam postao i njihov šampion vina izložbe međunarodne Alpe Adria. Eto, iznenadilo me je slučajnost da sam i pobjedio ovdje, makar sam i pobjedio na županiji Zagrebačkoj. Eto, ponovo se ponovilo i na međunarodnom u Đurđevcu. Što je to da ta vina iz krašičkog kraja da uzlijeću među najkvalitetnija? Na koji način? Što vi radite? Pa evo, mi kao ja sam nisam neki veliki proizvođač. Ja sam proizvođač nekakvih do 8000 litara vina, ali sve ono što imam su zlata vina i visoka zlata. A to je jedan veliki trud, jedno veliko ljubav, zadovoljstvo, poznavanje vina, mora se poznavati vrlo jako dobro iz razloga, proučavati vina treba iz godine u godine, ja proučavam ko koga ljubi, ko koga voli i ko se sa kime sljubljuje. Koliko to ne poznaju neki vinari, nikada ne mogu postati šampioni. A naš kraj je posebno vrlo dobar, vijudinski kraj, krašički kraj. Tu imamo izrazito lijepi sorata vina, imamo lijepe male urode, ali visoku kvalitetu. Cilj je međunarodne izložbe Zlatna vina Alpe Adria pokazati kako i hrvatske vinorodne regije imaju odlična vina koja kvalitetom nimalo ne zaostaju za onima iz najrazvijenijih u svijetu. Uz hrvatske vinare iz Karlovačke, Zagrebačke, Međimurske, Istarske, Primorsko-goranske i Koprivničko-križevačke županije, u Đurđevcu su se predstavili i vinari iz Austrije, Mađarske i Slovenije. Zanimljivost Đurđevačke izložbe vina Alpe Adria je i to što je čak 20 vina ocijenjeno s više od 85 bodova, što među enolozima i vinarima znači da su u kvaliteti visokih zlatnih odličja. U Karlovcu je povjesničarka Mira Kolar Dimitrijević predstavila zbornik 110 godina Hrvatske seljačke stranke. Na zborniku je 28 istraživača radilo nekoliko godina. Sigurno je da će štovatelji djela utemeljitelja HSS-a Stjepana i Antuna Radića, zatim doktora Vlatka Mačeka, u čije je vrijeme ta stranka bila značajan politički činilac i izvan ondašnjih hrvatskih granica u sklopu Kraljevine Jugoslavije, pronaći sve ono što ih zanima o njezinoj povijesti. Nakon dugog vremena uspjelo je Hrvatskoj seljačkoj stranci da objavi zbornik sa radovima 28 znanstvenih istraživača koji su objavili i obradili pojedine dijelove iz povijesti Hrvatske seljačke stranke. Zbornik je rađen nekoliko godina
i sadrži mnoge nepoznate detalje, a u njemu su obuhvaćeni svi aspekti djelovanja Hrvatske seljačke stranke, naime ovisno o tome da li neki kraj ima da istraživača koji se bavi HSS-om ili ne. Da, vrlo je djelo zanimljivo, financijski ga je objavio HSS u Križevcima, da povijesno društvo Križevci, zatim zaklada Stjepana Radića, jer konačno Hrvatska seljačka stranka je ipak djelo braće Stjepana i Antuna Radića, da i kasnije Mačeka i ono sve što se desilo, a doktor Škvorc je obradio djelovanje HSS-a u Križevcima u ovom najnovijem vremenu od Domovinskog rata pa do danas. Djelo je dokumentirano, da, i rađeno je na izvorima koji su precizno iskazani, da, a po mojem mišljenju radi se o vrlo jednom kvalitetnom dijelu, da i tu može svaki naći podatak o djelovanju te značajne stranke koja je osnovana 1904. godine i koja je preko svoga glasila i preko djelovanja Stjepana Radića koji je uspio doći u svako pa i najmanje mjesto u Hrvatskoj slušajući i osluškujući bilo naroda da bi onda programirao svoj program 1904. godine koji je vrlo aktuelan i vrlo je zanimljiv da i danas možemo iz toga dijela mnogo toga naučiti i preuzeti i dalje plasirati u narod. Mene zapravo začuđuje da danas HSS, mislim, tako nekako zapostavljen i loše prolazi u politici, ali to prolaze i radničke stranke. Dakle, deruralizacija sela i isto tako deindustrializacija industrije učinili su da i seljaštvo i ratništvo više nema svoju stranku i to se zapravo odražava HSS-u kao što se odražava i u radničkim strankama. Da, mislim da bi se to trebalo mijenjati jer ako gledamo kroz ovaj zbornik, ako pratimo i djelovanje HSS-a u prošlosti koji je mijenjao svoje stranke, politiku, tada ćemo vidjeti da je HSS svoju politiku prilagođivao potrebama društva, da je Stjepan Radić se zalagao za mali i srednji dom, ne zazirući od veleposjeda velikih, ali isto tako i od siromaštva. Dakle, zalagao se je za osrednji seljački posjed u kojem bi se živjelo sretno, moglo raditi marljivo, jer konačno naši prostori su takovi da ne mogu podnositi nekakve velike farme, nekako mi to zovemo, američki sistem ovdje neće nikada funkcionirati. Ako bi to primijenili, onda narod više to nema šta raditi, onda nema ni naroda. Ne. A isto tako je zazirao od siromaštva, tražeći da se pomaže malim ljudima i to je kroz institucije postizao Stjepan Radić. On je prvo osnovao seljačku zadrugu, zvala se je Selo banka. Zatim je osnovao svoj dom u Zagrebu na Zrinjevcu, gdje je danas moderna galerija. Onda je osnovao poduzeće koje je nabavljalo sjemenje za seljaštvo. Onda je osnovao osiguravajući zavod. Da, i tako je pomagao ljudima da oni se mogu održati na selu. Poslije njegove smrti, to jest poslije atentata u Beogradskoj skupštini, politika se HSS-a mijenja. Vlatko Maček uglavnom vrlo mudro čeka da se situacija promijeni u Europi da bi onda i on stakao zahtjeve za Hrvatskom državom i to mu je i uspjelo 1939. godine, ali Maček djeluje drugačije. On djeluje preko seljačke sloge, dakle manifestacija, zatim preko zaštitara koji paze da se izbori provedu pravedno i preko gospodarske sloge. Gospodarska sloga je bila institucija koja je otkupljivala od seljake njihove poljoprivredne proizvode i onda ih je plasirala po vrlo povoljnim cijenama na europsko tržište. Na taj način seljaštvo se riješilo
svojih dugova pred drugi svjetski rat i na jedan način seljaštvo je živjelo zapravo dosta dobro i kvalitetno. Mislite, znači da bi se zapravo HSS trebao vratiti tim korijenima? A moje je mišljenje da nema drugoga nego da se počne graditi ovakva jedna institucija od ozdo, jer ako nam neko od zgora bez veze sa narodom sastavlja program, to neće nikad funkcionirati. Može samo ono što izvire iz naroda i što zapravo živi za narod. A to je iskazano u tom programu 1904. godine koji je sastavio Stjepan i Antun Radić. Antun Radić je bio više ideolog, a Stjepan Radić je bio više konkretan, bio je bliži narodu, lakše se snalazio među ljudima, bolje se osjećao među ljudima, bio je jednostavno ono što se kaže životinji, veseli da u odnosu za Antuna Radića koji je bio profesor i u Osijeku, Varaždinu, Zagrebu, koji je sastavio ona prekrasna pravila kako da se prikuplja narodna baština i narodno bogatstvo koje je i danas u etnografiji služe se tim i tako dalje. Evo, da vas samo pitam, da rekli ste da su unutra nekakve neobjavljene do sada javnosti možda nepoznate činjenice, stvari, da li biste nešto od toga nam otkrili? Budući da postoje regionalni članci koji obrađuju tu probleme na pojedinim krajevima, onda svako ko potječe iz nekog kraja koji ga interesira može naći u tim člancima činjenice za koje se nije znalo, koje su bile sakrivene, da, odnosno o kojima se nije niti pisalo niti govorilo. Ova knjiga HSS će sigurno još više približiti hrvatskim građanima i podsjetiti ih na njezino značenje u hrvatskoj političkoj povijesti. Naime, pod Sigetom baš se sad navršava. Slikanjem u svetičkom hrašću slikari Karlovačkog ulaka pokrenuli su još jednu likovnu koloniju u kojoj su ujedinjeni njihovo slikarsko nadahnuće i plemenitost, nakana pomoći potrebitima. Slike će krasiti prostore doma za starije osobe u ovom mjestu u sklopu grada Ozlja. Sama organizacija je pod pokroviteljstvom mjesnog odbora i ulaka, udruga likovnih autora Karlovca. Mjesni odbor pored inih djelatnosti ima i kulturni dio programa. Osim posjeta raznim kulturnim ustanovama, mi smo donijeli odluku da i organiziramo ovako jednu likovnu koloniju koji je bio cilj da upriličimo i približimo mještanima, i ona je i humanitarnog karaktera, tako da će sam ulak i predsjednik uručiti te uratke u obiteljskom domu Latin za oplemenjivanje njihovih prostora. Sve su likovne kolonije u kojima je njihov nosilac ulak postale tradicionalne. Očekuje se da će tako biti i ova prva u svetičkom hrašću. Pošto je ovo prva likovna kolonija u svetičkom hrašću, mi smo išli sa jednim manjim brojem, ali tendencija ove kolonije je da se ona nastavi svake godine i da postane tradicionalna, pa sad i da pređe naše, znači, granice, da bude i međunarodnog karaktera. Planiramo iduće godine pozvati i van hrvatske slikare i umjetnike koji će nastaviti ovo lijepo događanje koje smo sad ove godine prvi put započeli. Neki od sudionika ove likovne kolonije pravi su veterani slikanja stvaralaštva namijenjenog u humanitarne dobrotvorne svrhe. Likovni pedagog i slikar Mile Knežević sudjelovao je na više stotina likovnih kolonija. Po mom računu napravio sam preko 1800 slika koje sam poklonio društvu, odnosno organizatorima kolonija i humanitarnim organizacijama i slično, gdje su bili pozvani. Slikare je u svetičkom hrašću poslužilo i lijepo vrijeme, pa će i slike biti vedri boja i zračiti optimizmom, kažu.
Već i sam stari grad Ubovac nezaobilazni je i sastavni dio sajma vlastelinstva koje je posjetitelje vratilo u nekadašnja vremena bespoštetnih borba vitezova, vještica koje su obvezno kažnjavali na najrazličitije načine, gracioznih plesačica, neustrašivih streličara i svega drugog iz onih starih vremena. Evo, došli ste na sajam vlastelinstva u organizaciji udruge Bratstvo Svetog Mihovila. Sada iza nas upravo se odvija predstava Dva krvnika, dvije vještice i jedna sjekira. Dakle, predstava u kojem će posjetitelji vidjeti ko će koga uspjeti nadvladati, znači mudre vještice ili opasne krvnice. Na sajmu vlastelinstva bio je opet i graditelj Karlovca kojega je uprizorio Karlovčanin Tomislav Hauptfeld. Ja sam Martin Gambon, graditelj Karlovca. Sa ove tvrđe na kojoj se sada nalazimo, Dubovac, gradio sam Karlovac 1579. godine. Vraćam vas u ono vrijeme, u vrijeme vlastelinstva, velikog vlastelinstva Dubovačkoga, gdje se evo i danas održava sajam i imamo puno ponuda, imamo i puno povijesnih činjenica o kojima ćemo razgovarati sa posjetiteljima. Dakle, jedna lijepa manifestacija u kojoj ja kao malo zaostali, evo nisam star niti 500 godina, ali ipak dolazim ovamo i poučavam ljude kako je to nekada bilo u velikom vlastelinstvu Dubovac na starom gradu Dubovac. Martin Gambon upozorio je i na utemeljenje društva za gombanje, točnije danas Karlovačkog gimnastičkog društva Sokol, čiji su predstavnici pokazali svoje vještine i na sajmu vlastelinstva podnostaroga grada Dubovca. Jedna važna informacija, prošle godine je bilo 130 godina postojanja gimnastičkog kluba Sokol u Karlovcu. Oni će nam sada prikazati svoje vještine. Treba zabilježiti i slab odaziv OPG-a, obrtnika i drugih koji obično upotpunjuju atmosferu i obogaćuju ponudu na ovakvim priredbama. Neki su otkazali, neki nisu, evo recimo, tijekom dana dobijem poruku, razbolio sam se, ne mogu. I također vrijeme, nisu ljudi sigurno još će biti dobro vrijeme, pa tako. Ali uglavnom došli su nam jak kao Jakov, odlični su, imaju ove male anđele koji promoviraju njihovu udrugu. Imamo odličnog obrtnika iz Donje Stubice, Zagorec, odlično ima za djecu buzdovane mačeve, to trebate pogledati stvarno, on je tu gore. Također imamo, evo, pčelarske proizvode, med, eto, to je to biti što se tiče obrtnika. Sajam vlastelinstva je priredba koja ima potencijal. Opstaje isključivo zahvaljujući entuzijazmu članova udruge Bratstva Svetoga Mihovila. Kao i obično, takve priredbe naročito ne zanimaju činovnike iz Karlovačke turističke zajednice, jer se nitko od njih ili predstavnika grada nije niti pojavio na starom gradu Dubovcu. Biciklisti rekreativci stigli su na biciklijadu Tri rijeke u Pribajmcima sa svih strana iz različitih krajeva. Među najbrojnijima tradicionalno su oni iz susjedne prijateljske Slovenije. Danas održavamo biciklijadu, već 11. godinu po redu. Danas imamo relaciju od 80 km. Nadamo se lijepom vremenu. Sportsko isto kupo organizirate već godinama. Jučer smo imali da mogu spomenuti dječju biciklijadu koju smo uspješno održali. Kao i dosadašnjih godina, okupljanje je bilo na igralištu u Kasunima gdje su se obavljali registracija sudionika i posljednje pripreme pred start. Imamo uvijek po 200 biciklista što smo zadovoljni. Puno ima i gosti iz Slovenije.
to smo isto jako zadovoljni s tim, jer da imamo šta pokazati u našoj županiji Karlovačkoj. I do sad su bili uvijek naši gosti iz Slovenije zadovoljni i sa našim lijepim krajem i sa organizacijom. Rekreativci su na 79 km dugoj trasi biciklijade imali okrijepe u više ugostiteljskih objekata. Tako je ova biciklijada postala i promotor turizma u Skupu, Dobru i Mrežnicu. Treba istaknuti izvrsnu organizaciju, za što su svakako najzaslužniji organizatori iz športskog društva Kupa iz Pribanjaca. Idemo prema